Što je poruk? Što je poruk? Poruk.com je web stranica zdravog i edukativnog sadržaja i emisija ponedjeljkom uvečer. Lijepi pozdrav svima, evo nas u još jednoj emisiji poruk.com. Danas ćemo pričati o iseljenjima i o pomoći. Nevolja mnogih ljudi je velika, neiscjeljive bolesti, psihički poremećaj, ovisnosti, nedostatak energije, strahovi, brige. Medicina je toliko napredovala da smo svi bolesni i sve više ljudi traži nekakav drugi izlaz, traži pomoć, traži iseljenje. Današnja gošća mi je Slavica Horvat. Dobar dan, gospođo Slavice. Dobar dan vama i našim slušateljima. Hvala što ste se odazvali. Evo, ja sam malo razmišljao, našao sam vaš letak, pa sam malo razmišljao da ga popričamo o tom. Zašto su ljudi toliko skeptični prema spontanim iseljenjima? Postoji vjerska, postoji ovakva, postoji onakva. Zašto su ljudi skeptični prema tome? Pa vjerujem, znate što, sve što je drugačije i novo, ljudi se toga boje. A skeptični su najvjerojatnije zato što ne razumiju to. Ali je najbolje se upoznati s tim, pa onda donijeti sud da li je to za mene ili ne, mogu li tu nešto dobiti ili ne. Ali ako ne probate, ne možete znati što je to. Tim prije što, recimo, ovo o čemu pričamo ne opterećuje financijski. Ja razumijem da su neki skeptični ako postoji neki veliki iscijelitelj koji naplaćuje 1000 eura. Ok, možda si s pravom skeptičan da on radi za lovu, ali ovo što o čemu pričamo nema veze s tim. Da, mi smo ovdje u stvari, sve je ovdje besplatno. Mi svi koji radimo u ovom krugu prijatelja Brune Greninga smo volonteri. Znači, ne naplaćuje se ništa, literaturu ili prostor gdje održavamo, to znači financiramo se iz dobrovoljnih priloga. Super, evo, gospođa Slavica je spomenula već o čemu danas pričamo, pričamo o Brunu Greningu, društvu prijatelja Bruna Greninga. Ko je bio Bruno Grening? Vidite, Bruno Grening je prošlo stoljeće, rodio se u Gdańsku 1906. i otišao je s ovog svijeta 1959. Ali za to vrijeme, znači svojih 53 godine, napravio je što su ga prozvali čudotvorni doktor, u stvari nešto što je preokrenulo svijest ljudi. Zanimljivo, na vašem letku piše da nije bio niti liječnik, niti akademski obrazovan, znači on imao nekakav prirodni talenat. Da, on je u stvari rođen sa jednim posebnim talentom, u stvari mogućnosti da pomaže ljudima, znači i to duhovnim putem. Još kod dijete se isticao među svojom djecom, da pa će i u svojoj obitelji, sedmaro djece, on je bio četvrti od njih, da je bio sasvim drugačiji i da u društvu te svoje djece, znači u igri, on nikad nije bio agresivan, znači sve je uvijek umirivao. Ali i samim posjetom, kad je majka njega vodila rodbini po bolesnicima, svi su se osjećali bolje. Znači on je u sebi imao, već došao sa jednim zadatkom, da pomaže na ovom svijetu. Dapače, on je bio i zbog toga i vrlo nesretan, jer ga nije društvo, okolina prihvaćala, čak ni obitelja, kamoli dalje. Tako da je već sa 2,5 godine on je uvijek najradije trčao u šumu, sa životinjama se družio, i to onim koje mi zovemo divlje, on je rekao plahe, jer se boje onog zla u ljudima. I onda se obratio Bogu, ono moleći, ovdje je tako teško, ja bih najradije da me uzmeš natrag. Ali onda je spoznao, znači dobio taj glas, da je on došao ovdje sa zadatkom i da je zlo, da je dobro jače od zla. Zanimljivo je da je ovo jako podsjeća na vjerska iscjeljenja, ali ova organizacija, niti Bruno, nisu imali vjerska ni političke poveznice. Ne, dapače, znate što, ovo je nadkonfesionalno udruženje. Znači, Bruno je došao za sve ljude. Kaže, veli, bez razlike na naciju, na vjeru, na boju kože. Znači, svakom čovjeku je potrebna pomoć i ima pravo dobiti tu pomoć. Dapače, svi smo, kaže, Božja djeca i Bog nas svih jednako voli, bez razlike kojoj organizaciji, vjeri ili nešto pripadamo. Ali nije ni branio da ljudi odlaze u svoje vjerske kuće. Dapače, rekao je, odite u svoje vjerske kuće, ali
to što, kud idete, vjerujte, razumijete. Da, da, stanite iza toga, da. Da, zanimljivo, evo, nije imao ni medicinsko obrazovanje, ali nije branio ni to da se ljudi obraćaju liječniku. Znači, ono, baš jedna posebna persona. Da, je, pazite, on je i pokušavao u svom životu i radu surađivati s liječnicima, jer tu je nailazio na otpor upravo i liječničkih udruženja, da nema nikakvo obrazovanje, pa je tražio da ispitaju, da vide to što se događa i da mu daju dozvolu, da mu daju nekako, da pa će da certifikat da može raditi slobodno, da mu ne brane, jer ima nailazio na neprestane zabrane svog djelovanja. Međutim, nije dobio jer on to nije htio pretvoriti u biznis. On nije nikad uzimao novac za svoja iscjeljenja. Je rekao, kome je Bog dao taj dar, on to ne smije naplatiti jer bi ga izgubio. A možda bi bilo lakše prihvaćen da je ušao u taj novčani krug. Danas je, ne samo danas, evo već duže vremena, je sve oko novčanog kruga i oko pohlepe. Idemo mi nazad, rekli ste da se duhovna iscjeljenja se događaju duhovnim putem. Kakav je to duhovni put? Mislim, možda bolje reći predstavili jer objasniti vjerojatno ne možemo. Ne mogu ni ja, nitko ne može da. Da, ali ajmo probati predstaviti. Predstaviti. Pa znate što je, Bruno je usporedio čovjeka sa baterijom i kaže, evo naša baterija od mobitela može biti od 0 do 100 i kako mi upotrebljavamo tako se ona troši i gubi tu snagu, a kaže veli čovjek ima snagu jer ju primamo, ali svojim aktivnostima svima on ju troši, pogotovo mislim, znači moramo raditi, moramo, evo samim govorom, samim mislima mi trošimo snagu, a još k tome ako doživimo neki šok, neki stres, ako se naljutimo, ako primimo loše misli, onda ju još više gubimo. Ali sada trebamo primiti. Znači moramo se ispuniti, nadoknaditi tu snagu. E kako? To nas je učio upravo Bruno. Jer svud oko nas je ta energija, božanska energija, i on je to nazvao božanskom energijom Hallström, koju možemo svi mi primati i nadoknađivati, jer ju trošimo i treba nam neprestano. Znači, mi ovdje se učimo u tom našem krugu prijatelja i se sastajemo redovno svaka 3 mjeseca i imamo još i zasjedanja, filmove, predavanja i tako. Učimo se kako primati tu snagu. Znači, i što duže primamo, to smo ispunjeniji, znači dovodimo sebe u red, u mir, a onda i dolaze i do iscjeljenja. Znači, iscjeljuje ta božanska snaga Hallström. Zanimljivo, evo, to podsjeća kao da je spontano primio nekakva učenja koja su, recimo, više istočnjačka. Oni imaju otprilike sličan koncept učenja. Baš mi je zanimljivo. On je cijenio istočnjačke gurue, jer rekao je da dok u njegovo doba nije bilo još njegovih knjiga, da ljudi čitaju te istočnjačke knjige, ali ovdje je to nekako i pojednostavljeno i dostupno svakom čovjeku. Tako da najbolje stvari su u stvari vrlo jednostavne. Da, da. Znači mi ovdje, da. Samo mi volimo komplicirati. Da. Pa to je ono što kaže, on je i jednostavnu hranu preporučio odlaziti u prirodu gdje je ta snaga isto tako. Da, i kaže se da je, da je sve u biti počinje od glave, kako god u glavi jesmo, tako će se i tijelo nekako ponašati. Sada ćemo jednu zasvirati, pa ćemo dalje vidjeti malo o temi o kojoj danas pričamo. Poruk.com je web stranica zdravog i edukativnog sadržaja i emisija Ponedjeljkom uvečer. Još uvijek smo u emisiji Poruk.com, evo danas imamo zanimljivu temu, tema se zove iscjeljenje, a način iscjeljenja je po metodi Bruno Greninga. Gospođa Slavica mi je gošća, još ste na liniji? Da, jesam. Gospođa Slavica, ono što mi je zanimljivo, znači gospodin Bruno je bio živ i aktivan prije ono maltene 100 godina, evo i bez njega vaše društvo i ta iscjeljenja djeluju. Znači on nije sama osoba, on je prenio neko znanje
sama osoba koja djeluje da je sve oko njega. Znači on je prinio neko znanje koje vi dalje prakticirate. Pa hajde malo da nam kažete kako kroz to društvo prakticirate njegovo znanje. Što je u biti to što radite? Pa vidite, i na svojim ovim skupovima gdje je Bruno bio, onda je pozivao ljude da zaborave svoje bolesti ili svoje brige, svoje opterećenja. I onda da obrate pažnju na svoje tijelo i da, znači oni su primali onda Heilström preko njega, jer je on transformator bio te božanske snage, i da promatraju svoje tijelo, što se u njemu događa. Znači, u stvari oni su se tada punili energijom i doživljavali ta iscjeljenja. Međutim, to je ta snaga, znači prolazi kroz onje od Boga, kroz duhovna, znači ne treba čovjek tu postojati između. Znači, dovoljno je da mi sami se odvojimo od bolesti i da to zaboravimo. Kad mi to zaboravimo, znači mi smo to bacili, odbacili smo, više toga nemamo, ali to je duhovno u nama. A primamo sada snagu da se, znači, ispunimo, da nam očisti i naše tijelo. Jer, znači, misli su isto duhovne. Tako da mi misaono se odvajamo. Kao što ja u kuhinji bacim smeće i više to ne vadim iz kante i onda odnesem u kontejner, znači odvojila sam se sasvim od toga i više na to ne mislim. Tako i na svoje brige, na svoje bolesti, na sve to, više ne mislimo i onda primamo snagu tu, znači Einstein se to, mi zovemo Einstein i to u zajednicama tim prakticiramo. I onda se događa, znači, to jedno čišćenje u tijelu, znači ono prolazi, ta snaga kroz tijelo, stvara red i čisti se i postajemo sve bolji, mirniji, zdraviji i jednog trenutka osjetimo da više to što smo imali nemamo. Znači, trebamo se očistiti od sveg što nije dobro, ali to je, imamo mi iz prošlosti i osobine i sjećanja i sve to pomalo onda na tim kroz vrijeme pomalo čistimo iz svoje duše, kažemo, jer to smo onda ono stvarno mi, a onda to prelazi, se stapa sa tijelom, znači tijelo će poprimiti to od duše, znači ona se očisti prva i onda se postepeno tijelo, zato kod tijela to malo duže traje. Ono što mi se čini kao najzahtjevniji tu zadatak je od maknuti se od tog što vi kažete u poredbi smeća. Ali kad te nešto boli, ako si u velikom problemu ili u, ne znam, u velikom dugu ili u velikoj boli, evo, zdravstvenoj, onda je vrlo teško kad te nešto boli reći ok, sad mene boli, aj Bog. Tako da možda je ta neka tehnika, neki klik potreban koji se tu treba desiti da bi se to maklo. Jer kad neko, kažem, evo, imaš problema, boli te trbuh ili te nešto boli, vrlo je teško reći ne boli me. To je kao da prospojemo to smeće što ste rekli u kuhinji po podu i sad nema smeća, odneću ga. Treba najprije pomoć s poda, treba vidjeti da li se možeš sagnuti. E pa to je, dapače, zato se sastajemo. Zato svjedočimo taj svoje pomoći iscjeljenja i kad čovjek povjeruje, evo i meni može biti pomognuto, znači i ja mogu dobiti to isto iscjeljenje koje je sada svjedočio ovaj čovjek ispred mene. Imala sam prošlu subotu tako jedno krasno iscjeljenje, točno školsko, znači ono, i sada primam snagu i ja ću, i kad dobije vjeru čovjek da je moguće i vjeruje samo u zdravlje, više ne raspravlja o bolesti, ne misli na bolest, ovo me sada boli, ali to će postati dobro. Ja ću biti zdrav, ja sam zdrav u duši, ja ću postati zdrav. Znači, tu je potrebna i jedna vjera, ali tu smo onda mi ko podrška, svi ostali, ali i, kažem, ta iscjeljenja koja se događaju čitajući, slušajući žive ljude ispred sebe, da je to moguće, čovjek dobije tu vjeru i u toj vjeri u zdravlje, znači ne drži se one bolesti, događaju se i ta trenutna iscjeljenja i to vrlo značajna, velika, ali najčešće su ova gdje morate i odraditi jedan dio. A onda kažemo, to što se događa sada, to je čišćenje mog tijela. Tijelo se mora od onog svega,
na kraju ne može odjedan put ili materija postati ko duša, osloboditi se, znači treba postepeno da se to očistiti. Treba neko vrijeme i da se auto popravi, pa tako i da se mi popravimo. No ono što mi se tu sviđa, što je zanimljivo, što je vjerojatno ključ, a trenutno je okruženje tako da radi suprotno, to smo baš pričali prije nego što smo počeli snimati emisiju, znači to je u biti okretanje se u glavi u nekakvom pozitivnom razmišljanju. Znači meni nije sad bol, to je nekakva promjena, proće, a kad gledate ove svi portali i ove sve televizije i sve nešto rade u negativnom pravcu, znači jedva čekaju da se nešto desi, ajme sad je poplava, svi su bolesni, sad će biti oluja, sad je vruće, sad je hladno. Znači cijelo vrijeme pumpao neku negativu, ovo je u biti totalna kontra, znači jednostavno iz svega toga gledaš u neku dobru stranu medalje. Da, upravo to što kad gledate te ljude kako su na tim skupovima kruga prijatelja, puni veselja, radosti, sretni, pa drago vam je i družit se i osjećate se u tom krugu ko u svojoj obitelji. Mi imamo i planinarenja na Velebitu, a ima cijelo ljeto su po tjedan dana planinarenja. Pa to vas toliko napuni snagom i vrati da se možete, moramo se vratiti u život, boriti sa tim životom, ali izbjegavamo onu negativu koju ne moramo. Zašto ja morala se puniti smećem ako mi to ne odgovara, odmah osjećam drugačije se, znači nije. Čovjek sam treba svoje misli kontrolirati, znači dobivamo i negativne i pozitivne, znači izbjegavati te negativne, ne primam te u sebe. Znači, jedan veliki štit treba danas napraviti od našeg okruženja. Dobro, evo sad ću vam jednu veselu zasvirat po vašem izboru, pa idemo u treći blok da damo informacije onda o ovome što pričamo, točno gdje se netko može obratiti, što može napraviti. Poruk.com je web stranica zdravog i edukativnog sadržaja i emisija Ponedjeljkom uvečer. Evo još smo u emisiji Poruk.com, gospođa Slavica, sa mnom pričamo o društvu Bruna Greninga, prijatelji Bruna Greninga, sam dobro rekao? Da. Da, krug prijatelja Brune Greninga. Evo dok smo svirali glazbu, ste mi rekla da želite još spomenuti liječnike. Recite mi. Da, jer sva ta iscjeljenja, imamo i u našem krugu jednu medicinsku stručnu grupu, MVF se zove, iscjeljenja koja zapisujemo na tim satovima zajednice koje se kontroliraju liječnici. Znači, oni vide da li po nalazima prije, znači kad je čovjek bio bolestan i nakon iscjeljenja, da li je to bilo moguće samo dobiti duhovnim putem, znači primjenom ovog učenja, ili je bilo moguće i spontano desiti se, znači bez pomoći, ili liječnik je to bio. I tu imamo zaista tu medicinsko stručnu grupu koja to kontrolira, znači proučavaju cijeli tijek tog iscjeljenja i nalaze, i onda odlučuju da li je to za zapisat se, staviti u arhivu. I mogu reći da sad imamo, ne bih znala reći da li 10.000 ili više u arhivi stvarnih iscjeljenja. Da pročitam ovdje što mi je navedeno na ovom letku, znači iscjeljenje od bronhijalne astme, gospodin piše svoje iskustvo, iscjeljenje od kroničnih bolova u leđima nakon iskliznuća diska, gospodin iz Perua, iseljenje cjeloživotnih depresija, znači nisu nje bile cjeloživotne jer ih je makla, gospođa Roza iz Australije vidim, onda tu imamo iseljenje od bulimije u Austriji, Kerstin i tako dalje, ima dosta toga ovoga što možda i ne piše ovdje, to ćete vi bolje znati. Da, pa upravo to što gdje liječnici više nisu mogli pomoći, znači kronična iscjeljenja. Jedno tako sam i ja dobila, dok mi je liječnica rekla to ćete nositi do kraja života, samo mi dolazite svaki mjesec po recept za lijek produžiti. Ja sam nakon 4 godine izgubila to iscjeljenje. Dobila iscjeljenje, znači izgubila. Izgubila sam lijekove. Izgubila sam lijekove, ja sa svojih sada 76 godina ni jedan lijek ne koristim. Bravo. Tako sad opet sam sve malo off topic, što kažu Englezi, da li onda to mogu nazvati lijek ako ga cijeli život koristim, jer me nije izliječio, znači to je nešto samo što me održava. Upravo to. Čini me, u biti čini me narkomanom.
to je ono što vas na neki način čini ovisnim o tom lijeku. A mi ovdje čak imamo ne iscjeljenja od ovisnosti, od alkohola, da. Od droge. Onda evo vidite ovakve bolesti kao što je bulimija mladi, pa puno toga, depresije, što nije, to su i duševna, ne samo tjelesna. Iako se ta tjelesna najbolje vide, pa onda ono, da. Ali s tim počinje. Da, evo, baš je zanimljivo ova gospođa tu što navodi depresije, strahovi, napadi, paneke, postali su toliko strašni da se s time više nisam mogla izaći na kraj. Mogla nosit, da. Počela se pripremati na samoubojstvo, ali dan prije samoubojstva jedna njoj prijateljica ispričala o dokumentarnom filmu o Bruni Greningu, kojeg ću ja staviti u prilog ove emisije na poruk.com, pa ćete moći sutra vidjeti, koji se prikazivao 1. srpnja. Za vrijeme filma morala sam plakati i plakati. Od tada je sva patnja iz prošlosti nestala. Najdublje sam zahvalna što sam dobila natrag svoj život. Ja mislim da se ovo ne mora ni objašnjavati. To je zaista impresivno i ovako. Da, impresivno je i evo još jednom da ponovimo, znači nije riječ o nekom guru koji naplaćuje 1000 eura, znači riječ je o dobrovoljnoj organizaciji koju možete isprobati bez, znači, nikakvog rizika. I evo, baš jedan od liječnika će doći u Bonaviju 19.10. i održati jedno takvo predavanje za naše građanstvo, znači Riječani, a i ostali mogu, ako se nađu u Rijeci, prisustvovati od 17 sati. Znači, i tu će biti i iscijeljeni prijatelji koje će onda ona komentirati, a i druga iscijeljenja. Tako da je to evo jedna od mogućnosti. Da, mogućnosti da se upoznate s tim dijelom. Dobro, gospođo Slavice, ja ću staviti ove vaše datume i druge podatke uz ovu emisiju na poruk.com, gdje će biti objavljena kao i svaka ova emisija i ova epizoda. Učili smo u 8. razredu da se tijelo svaki 7 godina obnavlja. Pa kako može biti kronična bolest? Onda puno toga mi je tako nije bilo jasno kroz život i onda sam najprije ono pozitivno samo pomoć u psihologiji to čitala sve dok nisam cijelu biblioteku pročitala u Kostreni i onda kaže više nemamo iz psihologije, hoćete nešto dalje. A onda sam naišla na ovo učenje i da pa će išla sam najprije bioenergetičar u ono, ali čak živi ljudi, ja kažem, on kroz njega on ima neku snagu posebnu, malo bolju, ima svoje u sebi, u svojoj duši nekakve isto mane, osobine, ovo ono. I on to onda isto meni prenosi. A dok mi je ovaj Bruno koji je duh samo, ne može ništa, a bio je i u životu čista ljubav, onda ja kažem, tu ja ne mogu dobiti ništa nedobro, samo dobro. Ja, to je kao neka, kao neka ponovna manifestacija Isusa na neki način. On je rekao, veli, vi ćete tek kad mene ne bude spoznati tko sam ja, jer kažu, svi se mi reinkarniramo u neku osobu, ali veli, ako spoznate, nemojte me, ne govorite o tome. Da, nije on nikad sebe uznizao, jer kad je rekao, ne iscjeljujem ja, ne zahvaljujte meni, ja sam samo transformator, veli, to iscjeljuje, na sudu je rekao ono, a ovdje u svijetu je rekao Bog, razumijete? Dobro, ja, znate što je, ja bi mogla pričati s vama cijeli dan, jer stvarno, to je učenje, učenje je široko i to je učenje za cijeli život. Ja kažem, mi smo učili 2 i 2 je 4, a nismo učili kako spoznati sebe i o sebi ništa. Mi smo svoje vrijeme danas potrošili, mislim da smo bili dosta zanimljivi, ja se nadam da i ljudima, ne samo meni. I ja vas pozivam da kažete za kraj jednu rečenicu, kratku i jasnu poruku ljudima koji nas slušaju. Zaista, pobrinite se za svoje zdravlje, jer ovo je naše tijelo. Jedno jedino kojemu moramo posvetiti svoju pažnju. I pozivam vas, dođite i upoznajte se s ovim učenjem da vidite kako to učiniti. Svako dobro svima. Želim. Poruk.com je web stranica zdravog i edukativnog sadržaja i emisija Ponedjeljkom uvečer. Dnevna doza pozitive. Poruk.com svakog ponedjeljka uvečer.